Domnul Iisus ca El este spasava. Τόνο τσερόδι τη σύνα, ατίτσε σμούδα τι είμαι Ιησούς, γερτσε όν σπάσει τη σβόη νάρο των νιέγωβη γριέχα. Μάτε 1:21. Γερ Βόγιε τάκο λιούβι ο σβιέτ δα εδά ο σβόγα σύνα γέδινο ρότζεντσα δαν ιέδαν κοϊ ού νιέγα βιέρουε νε πρόπαδνε, νεγό δα είμα ζίβοτ βιέτσνη. Ιβαν 3:16. Ρέτσε μου Ιησούς, «Я сам путь, истина и живот. Нитко не долази к Отцу осим по мени. Иван 14:6. У једноме другоме има спасења, јер нема другога имена под небом дана људима по којем бисмо се могли спасити. Дјела 4:12. Jer ja sam vam prije svega predao ono što sam i primio, da je Krist umro za naše grijehe prema pismima, i da je bio pokopan, i da je uskrsnuo treći dan prema pismima, 1 Korinčanima 15:3-4. U njemu imamo otkupljenje krvlju njegovom, oproštenje grijeha po bogatstvu milosti njegove, Efežanima 1:7. Postoje 4 istine koje moramo potpuno razumijeti. Prvi, Bog te jako voli. On želi da se njim imate vječni život na nebu. Jer Bog je tako ljubio svijet da je dao svoga sina jedinorođenca da ni jedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Ivan 3:16. On želi da se njim imate obilan i veselan život. Lopov dolazi samo da ukrade, ubije i uništi. Ja sam došao da život imaju i da ga u izobilju imaju. Ivan 10:10. Natoč tome, mnogi ljudi ne doživljavaju smisao života i nisu sigurni imaju li vječni život jer. Drugi, čovjek je peo prirodi grešan. Zato je od Boga odejotelioten. Svi su griješili, jer svi su sagriješili i lišeni su slave Božje. Rimljanima 3:23. Jer ljubav prema novcu je korijen svih zala. 1 Timoteju 6:10. Plaća za grijeh je smrt, jer plaća grijeha je smrt. Rimljanima 6:23. Biblija određuje dvije vrste smrti, teotelesena smrt. I kao što je ljudima određeno da jednom umru, a poslije toga je sud, HEBRIOTVIEMA 9:27. Duhovna smrt ili vječno odevojotenjote od Boga u paklu. Ali strašni i nevjerni i odvratni i ubojice i bludnici i vrači i idolopoklonici i svi lažljivci imat će svoj dio u jezeru koje gori ognjem i sumporom. To je druga smrt. OTKRIVNJT 21:8. Ko je čovjek odvojen od Boga zbog svog GRIJTH, koje je rješenje ovog problema? Često mislimo da su rješenja religija, dobra djela i dobri maniri. Ali od Boga je samo jedno rješenje. Treći, Isus Krist je jedini put u nebo. Ovo je Božja deklaracija. Reče mu Isus, ja sam put, istina i život, nitko ne dolazi k Ocu osim po meni. Ivan 14:6. On je platio potpunu kaznu za naše GRIJTHE. Jer i Krist je jednom trpio za grijehe,
pravednik za nepravedne, da nas dovede Bogu, usmrćen u tijelu, ali oživljen duhom, 1 Petrova 3.18. U njemu imamo otkupljenje krvlju njegovom, oproštenje grijeha po bogatstvu milosti njegove, Efežanima 1 preko 7. On ima obećanje vječnog života. Tko vjeruje u Sina, ima život vječni. A tko ne vjeruje u Sina, neće vidjeti života, ali gnjev Božji ostaje na njemu. Ivan 24-4. Jer plaća grijeha je smrt, ali dar Božji je život vječni po Isusu Kristu gospodinu našem. Rimljanima 6:23. Četvrti. Trebamo vjerovati u Isusa Krista da bismo spaseni. Naše spasenje je zaeloga Božje milosti kroz vjeru u Isusa Krista. Jer milošću ste spašeni po vjeri, i to ne od vas, to je dar Božji, ne od djela. Da se nitko ne hvali. Efežanima 2:8-9. Jer tko god prizove ime Gospodnje, bit će spašen. Rimljanima 10:13. Molitva grešnika, molite ovo se vjerom, Gospodine Isuse, puno ti hvala što mi voliš. Prizenajotem da sam grešnik i molim te za oproštenje. Hvala ti za tvoju smrt na krizu. POKOP i uskrsnuće da platiš sve moje geri i otehae. Vjerujem te kao svog gospodara i spasitelja. Prihvatam tvoj dar života vječnog i PRDAJOTM ti svoj život. Pomozi mi da slušam sve tvoje zapovjedi i budem ugodan pred TVIM pogledom. Amen. Ko ste se povjerovali u Isusa Krista, dogodilo vam se sljedeće. Sada imate vječni život se Bogom. A ovo je volja onoga koji mi posla, da svaki koji vidi Sina i vjeruje u njega ima život vječni. I ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Ivan 20:7. Svi tvoji grijesi su plaćeni i oprošteni. Prošlost, sadašnjost, budućnost. Ali ovaj čovjek, nakon što je primio jednu žrtvu za grijehe zauvijek, sjede s desna Bogu, Hebrejima 10:12. Jesi novo stvaranje u Božjim očima. To je početak vašeg novog života. Dakle, ako je tko u Kristu, novi je stvor, staro prođe, gle, sve je postalo novo. Drugi, Korinčanima 5:17. Postao esi Božje dijete, a onima koji ga primiše dade vlast da postanu sinovi Božji, onima koji vjeruju u ime njegovo, Ivan 1:12. Dobra djela nisu način da se spasemo, nego dokaz ili plod našeg spasenja. Njegovo smo djelo, stvoreni u Kristu Isusu za dobra djela koja je Bog unaprijed odredio da u njima živimo. Efežanima 2:10. Bog te blagoslovio.